Ovaj videozapis prikazuje sakupljanje sjemenki od ljekovite Echinacea purpurea, dvogodišnje biljke, odnosno višegodišnje biljke koja u većini slučajeva cvate tek druge godine od sadnje, a njezina upotreba pospješuje imunitet. Ekstrakti biljke uzimaju se unutar same gripe. Na tržištu se može naći veliki broj pripravaka na bazi Echinacee, ali ti se pripravci znatno razlikuju po tipu, vrsti i to na primjer purpureji i angustifoliji, te dijelovima biljke, stabljika, korijen ili oboje i metodama proizvodnje, sušenje, alkoholna ekstrakcija ili prešanje soka iz svježih biljaka, a ponekad su pripravcima dodane i druge biljke. Sjemenje iz Echinacee purpuree skuplja se na sljedeći način. Biljka mora potpuno dozrijeti, a to se na jesen može uočiti po samoj boji cvjetne glavice koja je tada crne boje. Bere se kada je suha i još se kasnije mora sjeme malo prosušiti te se skladišti u papirnate škrnecle. Cvjetna glavica joj je pomalo bodljikava iako se bez problema može ručno malo proruljiti tako da se sjemenke odvoje od bodlji. Sjemenje je potpuno bijele boje i svaki cvijet ih sadrži minimalno 100 komada. Ovdje je prikaz kupovnog sjemena od Engleza od kojega sam prvobitno i sam nabavio. Klijavost je 60%. Sadnice se mogu uzgajati u plasteniku, ali ne nužno. Na otvorenom se odmah mogu posijati sjemena već krajem veljače, a za klijanje im odgovara hladnije vrijeme. No imajte na umu da ih obavezno posadite na plitko. To znači da sjemenke moraju biti samo 1 cm prekrivene tlom. U protivnom, ako su dublje u tlo, one jako teško niču. Mlade sadnice Echinacee visine od 20 cm i više možete nabaviti i direktno kod mene, već nakon prve polovice mjeseca aprila. Cijena ljekovite Echinacee po sadnici iznosi 2 eura, a svaka 10 je gratis. Broj sadnica je ograničen, na poklon možete dobiti još i sadnicu kubanske mente, na